Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Damir Begović, vaš domaćin i u ovom izdanju Niskog starta, a vi ćete upravo biti informirani o najsvježijim sportskim informacijama. Malo konkretnije, evo o čemu. Nogometaši Cibalije i njihovi vjerni navijači veličanstveno su proslavili veliki uspjeh, povratak kultnog vinkovačkog kluba u prvu hrvatsku nogometnu ligu. Na povratničkom slavlju upriličenom u vinkovačkoj pješačkoj zoni bila je i naša ekipa. I nogometaši Dilja osvojili prvo mjesto među županijskim prvoligašima, a i Ivankovački Bedem kolo prije kraja osigurao naslov najboljeg u međužupanijskoj ligi Slavonije i Baranje. Sezonu kraju privode i treće ligaši. U sportskom koktelu donosimo pregled ostalih sportskih događaja među kojima dominira srebro Dominika Greifensteina na juniorskom prvenstvu Hrvatske u taekwondou, ali bit će govora još i o rukometu, karateu, sportskoj gimnastici i boćanju. Cibalija je opet prvoliga, što je za Vinkovce, Vinkovčane, ali i za ostale koji krvare nebesko-plavo, nesumnjivo sportska vijest tjedna, mjeseca, ali i godine. Nebesko-plavi i njihovi brojni simpatizeri znali su proslaviti naslov drugoligaškog prvaka i povratak u prvu ligu. Nakon što su Vinkovčani znali proslaviti onaj bod vrijedan prve lige na Šubičevcu pretprošle subote, drugo poluvrijeme povratničke fešte uslijedilo je u vinkovačkoj pješačkoj zoni, ondje je povratnike u prvoligaško društvo nakon trogodišnjeg intermeca došla pozdraviti razdragana gomila. Događaj nisu propustili ni neki bivši Cibalini igrači. Mladene, velika stvar se dogodila za Cibaliju, za Vinkovce ovih dana. Pa kako nije, svi znamo šta Cibalija znači Vinkovcima, svi znamo kako smo se osjećali prije tri godine kada smo ispali iz lige, kakva je bila i tuga i žalost, tako da sve se promijenilo evo nakon tri godine i drago mi je da je ekipa uspjela izdržati sav taj pritisak koji je imala ovaj drugi dio sezone i da je na kraju uspjela proći prva kroz cijeli i vratiti Cibali tamo gdje je mjesto. Dečki su pokazali izuzetan karakter. Pa kako da ne, evo vidjeli smo utakmicu u Šibeniku, nažalost, uz veliku želju gdje sam mislio ići dole, ostao sam u Vinkovcima, gledali smo to preko televizije, to je stvarno bilo za infarkt, pogotovo drugo poluvrijeme gdje su na sve načine pokušavali da nas slome, međutim igrači su izdržali bez dva igrača manje, bez tri trenera i sigurno kapa do poda i mislim da smo zasluženo se vratili u prvu ligu gdje nam je mjesto. Cibalino danas je blistavo ružičasto, a Cibalino sutra? Pa svi se nadamo bolje, ja vjerujem da će se nakon ove euforije, nakon povratka u prvu ligu, da će se neke stvari pokrenuti, da će biti puno bolje za sve nas. Kako za igrače, tako i za sve ljude i sve vjere navijače Cibalije. Neposredan, izravan pečat ovom uspjehu imao je Mladen Bartolović, prvi pet kola asistent Damiru Milinoviću. Pa evo, meni je drago da sam makar malo pridonio ovom uspjehu, međutim, opet ponavljam, igrači su ti koji su iznijeli ovu sezonu, igrači su ti koji su bili u teškoj situaciji, igrači su ti koji su stigli 11 bodova Šibenika i ponavljam ponovo, kapa do poda i svaka im čast za ovo. Svima nam je ne drago, svi smo i presretni i zadovoljni. Tri godine je dosta dug period izbivanja iz prve lige, ali vjerujem da se klub uspio na neki način ipak igrački stabilizirati. Nadam se da će ovaj ulazak u prvu ligu značiti onu drugu, važniju, dobru financijsku stabilizaciju kluba, da će pomoć da se klub konačno sredi u svim segmentima i ne mislim da će biti nešto revolucionarno skuplji pogon u prvoj ligi nego što je bio u drugoj, ali ono što nam je svima ovdje koji smo došli zajednički nazivnik, da smo presretni da ćemo opet dati prvoligaški nogomet u Vinkovcima. Igor Štimac kaže, novac je važan, nije presudan. Presudan je entuzijazam, volja, rad i zajedništvo. Igor Štimac je jednu krasnu observaciju dao, međutim, sigurno je da jedan entuzijazam, volja, želja su bitni, ali ja vas uvjeravam da bez apsolutno sređene financijske situacije će biti iznimno teško se udržati u prvoj ligi. Konačno, Igor nigdje nije igrao besplatno. Tu je i Mario Lučić, jedan od bivših kapetana Cibalije. Kaže mi Mladen Bartolović, veliki su ovo dani za naš grad, za naš klub. Jako veliki. Neizmjerno mi je drago, nisam tako reći član kao igrač ili nešto u klubu, ali znači kao navijač je nevjerojatna sreća i da nemam kako pisati
bez obzira kažem što nisam unutra, ali kao da sam unutra, toliko sam sretan, mi je drago što je Cibali evo, vratila se tamo gdje je mjesto. Da, ali svi smo u Cibaliju, cijeli grad je u Cibaliju, to se vidi danas ovdje. Pa, tako je. Možda to ovih par godina dok se Cibala igrala u drugu ligu, ljudi su počeli toniti, gubiti neku nadu, a oni koji su najzaslužniji igrači, pa vjerojatno uprava i naravno navijači, oni vjerojatno nikad nisu gubili nadu. A mi svi ostali nekako okolo u biti smo malo se već utonili neku letargiju i kažem, s tim sreća je veća ovo što su nam pričinili i vratili se u prvu ligu. Ovo je kidač možda jednog dobrog raspoloženja, jedna prekretnica za bolje sutra i preksutra. Pa trebalo biti tako. Zašto ne iskoristiti to bilo ko, na koji način da može Cibali pomoći i ne samo da ostane na ovoj euforiji ulaska u prvoj ligi i da sad za 3 dana već u biti vratimo se tamo gdje je bilo Cibali sa tim nekim osjećajima i kad je bilo u drugoj ligi. Znači trebamo svi zajedno, na bilo koji način, nije to bitno o čem se radi, Cibali sad ovaj zanos i ovo sve iskoristiti, pomoć od grada i oni svi koji upravljaju klubom. Naravno, navijači tu nikad nisu ni zakazali. Mi svi ostali koji smo ili u klubu ili van kluba, svi zajedno nekim snagama upregnuti i zadržati ovu poziciju u prvoj ligi i ne daj Bože više ikad ispadnemo. Uzgred rečeno, zašto ne podvući i to, organizaciju događaja autorski je potpisala udruga navijača Ultras Vinkovci uz potporu Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija i grada Vinkovaca. Sve je bilo super i sve za 5. Kao i uspjeh aktera u nebesko-plavim odorama koji su u foto finišu drugoligaške sezone bili bolji od Šibenika. Za bod, ali taman. Ovaj Cibalin uspjeh po mnogo čemu je neobičan, poseban, pa i po tome da je faktički fizioterapeut uveo Cibali u ligu. Pa ne bi baš rekao da sam uveo Cibali u prvu ligu, ali veliko mi je zadovoljstvo da sam dobio taj epitet da sam uveo Cibali u prvu ligu. Prvenstveno zahvalio bi se svim našim navijačima, igračima, trenerima, Milinoviću, Bojku, Mršiću, cijeloj upravi. Jednostavno, presretan sam zbog ovog uspjeha i nadam se da ćemo još puno godina ostati u prvoj ligi. Dobro, ali ja čestitam na skromnosti prije svega, no činjenice su činjenice. U završnici utakmice na klupi Cibalije, govorimo o utakmici u Šibeniku, fizioterapeut Šimunić i doktor Fila. Pa nas dvojica smo ostali, probali smo ostati hladne glave i privršiti utakmicu do kraja. Jednostavno, uspjeli smo to. To je to. Malo smirili ekipu, završnici. Uvijek, moramo. Mora neko biti hladne glave. Nakon toga su glave bile vruće. Vešta velika. Vruće. Svoj šprint prema navijačima, ja mislim da u životu neću zaboraviti. I danas su se okupili ovdje u velikom broju. Velika hvala njima svakako. Naravno. Svim građanima Vinkovaca. Mislim da im to jako puno znači. Pogotovo našim navijačima. Ja bi im se još jednom svima zahvalio. Vinkovčanke i Vinkovčani su pod ko zna koji put iskazali privrženost i ljubav prema Cibali. Središte grada okupirali su i veliki i mali, svi su došli pozdraviti prvake. Darija Rugaševića, Matu Crčevića, Stipu Jančića, Luku Mijokovića, Marka Dabru, Marka Kraljevića, Vlatka Šimunca, Mladena Matkovića, Jakova Filipovića, Filipa Uremovića, Čića i Matiju Mišića. Velikim pljeskom pozdravimo doktora Josipa Filakovića.
potom i fizioterapeute Vanju Šimunića i Gorana Krolu. Baš vas lijepo vidjeti, fino je biti u Vinkovcima. Ja bi se prije sve zahvalio njima. Znači, naši igrači su bili izvrsni, oni su najzaslužniji. I sve ovo što su mi proživljavali u godinu i pol dana, naša prisjeća i svega što su bili, ono sve se slomio njima preko leđa i zato svaka čast. I mislim da nije bilo vjere, a vjerovali su u sebe i mislim da smo potpuno zasluženo ušli u ligu. Također bi se zahvalio našim trenerima, imali smo tri trenera, Damira Milinovića koji je sastavljao ovo momčad, Miroslava Bojka koji je najduže bio trener 22 kola, Stanka Mršića koji nas šlag na tortu, ima nešto što se stalno ponavlja iz godine u godinu, a to su naše ultrasi. Ono što su oni napravili ove godine, inače prave i stalno, dosljedni su, uporni i bez njih sigurno ovoga ne bi bilo. Ultrasi svaka čast. Normalno moramo reći, bez grada, bez našeg grada, bez našeg gradonačelnika sigurno ne bi mogli ništa napraviti. Grad nas prati, županija nas i kako prati. I ja bih se zahvalio svim onim koji su ovih zadnjih 20 dana kada je bilo jako, jako teško pomogli. Uistinu su pokazali da imaju želje i snage, volje i srca da nam pomogu. Toliko, mislim da ova večer pripada ovim igračima ovdje. Hvala. Večer s kojom proslavljamo ulazak Cibalije u prvu hrvatsku nogometnu ligu omogućili su i organizirali Ultrasi. Hrvatski nogometni klub Cibalija i grad Vinkovci. Stoga s poštovanjem pozdravljam gradonačelnika Vinkovaca, doktora Mladena Karlića i pozivam ga da nam se obrati s nekoliko riječi. Poštovane Vinkovčanke, Vinkovčani, cijenjeni navijači, Ultrasi, evo, izuzetna mi je čast da vas mogu pozdraviti večeras ovdje na ovom našem trgu na kojem se događaju sve dobre stvari i da evo u ime grada svih građana Vinkovaca čestitam igračima Cibalije na ovom izuzetnom uspjehu koji su postigli. Evo, nakon 3 godine druge lige, konačno ponovo je ovaj klub proligaš, ja se nadam, ozbiljan, stabilan, čvrst, koji će uvijek davati dobre utakmice na svim, posebno s onim najjačima, jer to nam je uvijek bila želja. Ja im želim puno uspjeha, pogotovo evo, zahvaliti treneru i neka svi oni koji vole Cibaliju daju svoj doprinos. Ja sam uvjeren da će sad pojaviti brojni sponzori, da će pojaviti oni koji vole klub, naši poduzetnici, ali uvjeren sam da će se nakon ulaska u prvu ligu naći i onih stranih partnera koji će željeti doći ovdje, biti dio Cibalije, dati novce da bi ovaj nogometni klub bio jedan od najjačih u Republici Hrvatskoj, a ja se nadam jednog dana da ćemo izići ponovo u Europu i biti jak europski klub. Evo, svi zajedno to možemo uspjeti, a igračima puno uspjeha. Svaki ovaj momak u nebesko-plavom dresu dao je svoj obol na terenu, a najbolji igrač
po izboru sportskih novosti u sezoni 2015-2016. Druge Hrvatske nogometne lige je kapetan Frane Vidalić! Najboljem igraču, a ujedno i najboljem strijelcu s 15 golova, nagradu Plava majica sportskih novosti uručit će dopisnik sportskih novosti Damir Begović. Naime, šta drugo reći, počašćen sam, dirnut sam, kupljen za uvijek od Vinkovčana, prirasli smo srce, samo to mogu reći. Danas je sletjela u vaše naručje jedna vrijedna nagrada, nagrada koja sportske novosti dodjeljuju dugi niz godina, nagrada namijenjena najboljem igraču druge Hrvatske nogometne lige. Isto mogu reći samo da sam počašćen, da je to nagrada za ovaj trud, ali mislim da je to nagrada za cijelu ekipu. Sad sam ja ekipa izbacila pojedinca, sada sam to ja, ali najbitnije od svega da smo mi ostvarili taj cilj, da smo najprije da smo razveselili ove ljude, da smo vratili Cibalju nakon 3 godine u prvu ligu. I nadam se da će se šta više veseliti, da će biti što manje tuge. Ovo nije, nadam se, nagrada za životno djelo, još mnogo djela trebate potpisati ovdje u Vinkovcima. A eto, nadam se ja, samo ćemo, što sam rekao, da vjerujemo, što dragi Bog da, radit ćemo i da razveseljavamo ljude, na sebi raditi, tako da bit će onda sve bolje. Znači, kapetan nas vodi u nove pobjede sljedeće sezone? A vjerujem da ovo. Hvala svima. Nešto i nadamo se da će biti sljedeće godine isto slavlja. Vinkovci to zaslužuju, to pokazuje i ova ceremonija. Svakako da ovaj grad i ovi ljudi da su to zaslužili. I nadam se da smo ih usrećili i da će i sljedeća sezona isto biti veselja za njih i mi ćemo se truditi da sve od sebe. Navijačke pjesme, dobro vam idu? Pa dobro, već godina sam ovdje, tako da sladao sam sve. Godinama ste na tribinama, znate koliko znači ta spona tribine, teren? Pa je sigurno da znam malo bolje od drugih i tako da ja sam sretan koji ovi svi navijači i znam koliko to znači. Posebno sretan Ivan Zgrablić je bio nakon Šubičevca jer je tada bilo posve izvjesno da u dodatne kvalifikacije Cibalija neće ići protiv Istre. To bi za vas bilo ravno katastrofi. Pa je, da, tako. Sigurno da mi je to bio jedan dodatan motiv i jedna dodatna sreća što sam izbjegao kvalifikacije sa Istre. Su dani ponosa i slave. Apsolutno. Ja sam sretan čovjek prije svega zbog tih momaka koji su uistinu dali sve od sebe da Cibale uđe u ligu. Zbog samog kluba, 97 godina kluba. Nadam se da ćemo i tu 100. godišnicu dočekati u prvoj ligi, možda čak i u Europi. Morat ćemo puno raditi. Uistinu prekrasan dan za Vinkovce. Mislim da ovo Vinkovcima treba i jednostavno mislim da u gradu treba uistinu puno zajedništva. Svi struktura, znači dole od navijača, od nas, svi koji vodimo klub, do politike, do ljudi koji mogu pomoći Cibali, koji su pomagali, koji žele pomoći Cibali. Ja mislim da se moramo potruditi svi zajedno
da brže, više, bolje i mislim da će Cibalija ostati pravi, pravi prvoligaš. Ovo je dokaz, ova svečanost danas, koliko Cibalija znači Vinkovčanima i što Cibalija znači za Vinkovčane? Pa jeste, vidjeli ste utakmicu u Šibeniku i sam taj naboj i sve ovo što se dešavalo ova 2-3 dana i uistinu su imali malo vremena da ovako nešto organiziramo, međutim Ultras uvijek, Ultras se to mora biti svima jasno, oni su uvijek pravi, uvijek su iznad i tako da poštujemo sve oni što rade za klub. Mi ćemo se boriti da bude puno ovakve večeri u Vinkovcima. Možda nije pravo vrijeme za pitanje, ali što ćemo kad dođe vrijeme buđenja i jave? Ma dobro, treba proveseliti se još jedan dan. Jednostavno trebamo krenuti. Jasno, osobno znam šta trebamo raditi. Mi ćemo već ustajit Mršiće za početak. Jasno, u petak ćemo Stanko i ja dogovoriti sve. Normalno da trebamo pročešati igrački kadar, normalno da nam trebaju pojačanja, normalno da nam treba puno novaca, ali mislim u ovih 10-15 dana da imamo i prostora i vremena i želje i volje da to sve napravimo. Hvala lijepo. S nama je i Stanko Mrši. Stanko, evo čujemo, malo pristupite samo. Miroslav Gagro kaže da je njegov prvi osnovni zadatak sada zadržati Mršića u Vinkovcima. Koliko je to realno? Pa dobro, vidjet ćemo, ima vremena ovdje. Realnost postoji, naravno ima dosta tu problema, treba se rješavati polako. Vrlo brzo su pripreme, vrlo brzo je prvenstvo. Liga je svake godine jača i jača, prema tome sigurno da treba razmišljati o tom pravcu. Ako bude ono kako ja zamišljam, lako ćemo se dogovoriti. A inače se ovdje ja lako dogovaram, uvijek neko nekog. Evo, bitno je da smo ušli u prvu ligu, nije bilo zgodno. 7 kola do kraja, -6 bodova i utakmica u Šibeniku. Na kraju, jedan bod smo prestigli i plasmano na prvom mjestu otišli smo u prvu ligu. Biće puno zahtjevna i treba odmah za suka rukave i početi raditi. 2009. godine ste imali sličnu situaciju ovdje, ekipa koja praktički je bila iz temelja promijenjena. Napravili ste sjajan posao od anonimaca, uveli Cibaliju u Europu. Pa jesmo, zadnje kolo je odlučivalo da li ćemo biti prvi mi ili Dinamo. Ako Dinamo izgubi, mi pobjedimo, mi prvaci. Nažalost, nije se to ostvario. I ono što smo radili, one večere nisu baš bile ukusne, ali nadam se sada da će jedna većina igrača ostati ovdje i da ćemo mi sigurno naći nekakva pojačanja i u tom smjeru graditi našu igru i kvalitet naše igre. Što reći za feštu večeras? Pa prije svega, evo, ja bih pozdravio, zahvalio se svim posebno Ultrasima, naravno mojim igračima, upravi i svim žiteljima ove županije na jednoj izvanrednoj večeri. Vidjeli ste sami da ljudi vole Cibaliju, Cibalija i brend. Vinkovačke jeseni su tu ostale, 3-4 dana se priča o njima ili mjesec dana, a Cibali će biti svaki tjedan, ako ne priče, bit će kroz novine, evo to je ono što me veseli, volim Vinkovce i to je to. Još jednom čestitke nebesko-plavima koji su na zasluženom odmoru, za razliku od treće ligaša i članova Međužupanijske lige Slavonije i Baranje koji imaju za odigrati još jedno kolo. Čestitke i Ivankovačkom Bedemu na naslovu prvaka, ali i Dilju, županijskom prvoligašu koji ide u dodatne kvalifikacije za viši rang. U 29. kolu treće Hrvatske nogometne lige Istok nogometaši Vukovara 1991 kao domaćini su pobijedili sastav Oriolika s minimalnih 1-0. Strijelac pobjedonosnog pogotka bio je Petar Marinčić. Antinska Mladost pak gostovala je u Varaždinu gdje ju je istoimeni domaćin porazio rezultatom 3-0. Dvostruki strijelac Šestak jednom je zabio i Jagačić. U posljednjem kolu Vukovarci gostuju u Koprivnici dok će se Antinčani od treće ligaškog društva oprostiti domaćim ogledom protiv Višnjevca. Ivankovački Bedem u 29. kolu Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje remizirao je s Jadranom iz Gunje i potvrdio tako naslov prvaka budući da je Čepin izgubio od Zrinskog 1-3. U ostalim utakmicama Graničar Županja Vihor 7-1, Bobota Agrar Darda 2-1, Grafičar Vodovo Čokadija 3-0, Željezničar Vutek Sloga 5-0, Našk Hajduk 1-0 i Metalac Graničar Brodski Varoš 3-2. Bedem je kolo prije kraja osigurao naslov, na začelju je neizvjesno tko će još uz Metalac napustiti ovo društvo, traži se još jedan. Odluka pada sljedeće subote.
Evo i rezultata 30. kola prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske, posljednjeg ovosezonskog. Otok Zrinski 4-0, Mladost Slavonac Komletinci 3-3, Borac Radnički 4-2, Croatia Hašk Sokol 2-2, Slavonija Vrbanja također 2-2, Vidor Matijević Nosterija 4-3, Tomislav Slavonac Gradište 1-1 i Dilj Fruškogorac 2-1. Dilj će u kvalifikacije za četvrtu ligu, u srijedu će saznati suparnika i mjesto odigravanja prve utakmice koja je na programu u nedjelju. Iz lige sigurno ispada Radnički, vjerojatno i Croatia, a možda i Borac iz Bobote, ovisi o nekoliko čimbenika. A osim nogometnih, bilo je još i nekih nenogometnih događaja koji su obilježili sportski vikend za nama. Slijedi njihov pregled, slijedi sportski koktel. Rukometaši Spačve pobjedom su se oprostili od svojih navijača za ovu sezonu. U 9. kolu Lige za ostanak porazili su Kaštelansku Ribolu rezultatom 31-25. Bila je to utakmica bez dramaturškog okvira u kojoj su gosti tek na početku imali dva minimalna vodstva, 3-2 i 4-3. Sve ostalo bilo je u znaku vinkovačke momčadi koju su s po 5 postignutih pogodaka predvodili Mile Mišić, Babić i Vukušić. Spačva je 10. ujedno i posljednje u sezonsko kolo već unaprijed odigrala. Prošle srijede gostovala je kod Poreča gdje je izgubila 30-28, no ostanak u Premijer ligi odavno je bio osiguran i to je ono najvažnije za vinkovački klub koji je tako zadržao Premijer ligaški kontinuitet. Sljedeća sezona već je 6. uzastopna u kojoj će Spačva igrati u elitnom rangu natjecanja hrvatskog klubskog rukometa. U Zagrebu je održano prvenstvo Hrvatske u tekvondou za uzrast kadeta i juniora. Na prvenstvu je nastupilo 450 natjecatelja iz 68 klubova. Tekvondo klub Sajnami je nastupio sa svojih 6 najboljih juniora, pritom su osvojena 2 odličja. Srebrnu medalju osvojio je Dominik Greifenstein, kojemu je ovo prvo juniorsko prvenstvo Hrvatske. U finalu je poraženo od kudi kamo iskusnijeg Zagrepčanina Luke Turkalja iz Zagrebačke tekvondo škole. Brončanu medalju pak izborila je Doris Lukić, koja je u polufinalu zaustavljena od Ane Taslak, članice Zagrebačkog Jastreba i kasnije uvjerljive prvakinje Hrvatske. Pobjedničko postolje za malo je izmaknulo i Robertu Kregaru, koji je bio 5. Otvorena karate liga stigla je do svog 7. kola, ujedno i posljednjeg. Održano je u Osječkoj dvorani Gradske vrta, okupilo je 210 natjecatelja iz 15 klubova, među kojima je 13 članova vinkovačkog Iktusa. Iktusovci su osvojili 10 odličja i to 2 zlatna, 3 srebrna i 5 brončanih. Nastupivši u borbama, u svojim su kategorijama zlatna odličja izborili Dušan Obradović i Marko Teodorović. Srebrne medalje osvojili su Filip Dežić u borbama, te Gabriel Višek i Filip Zorić u katama, dok su se iz Osijeka s broncama oko vrata vratili David Blagojević i Goran Perenčević. Osvojili su ih u borbama, te Luka Soldo, Noa Panđa i Viktorija Višek u katama. Sukladno ostvarenim rezultatima, Iktus je u ukupnom poretku osvojio 8. mjesto. Valpovo je bilo domaćin 3. kola Kupa Hrvatske u muškoj sportskoj gimnastici CIB program Regija Istok. Nastupilo je ukupno 38 gimnastičara iz osječkih klubova Inove i Osijek Žita, Požeškog i Slavonskog Brodskog Sokola, te Valpovačkog i Vinkovačkog Hrvatskog Sokola. Vinkovački klub nastupio je s 2 gimnastičara u B i 6 gimnastičara u C programu. U kategoriji kadeta C Vinkovčani su momčadski osvojili 1. mjesto, drugi su bili gimnastičari iz Osijeka Inove Gym, a treći Požežani. Najbolji pojedinac bio je Vinkovčanin Noa Glavaš, osvojivši 1. mjesto i zlatnu medalju u konkurenciji 17 gimnastičara. U kategoriji mlađih kadeta u zahtjevnijem B programu srebro je osvojio Vinkovčanin Duje Ramljak iza Adriana Antolovića, gimnastičko društvo Osijek Žito. A u juniorskom B programu Vinkovčanin Ivan Božanović osvojio je 1. mjesto. Proteklog vikenda odigrano je 14. kolo 3. Hrvatske boćarske lige Zagreb-Slavonija, doduše nekompletno zbog suspenzije osječke momčadi Mačkamama, koja je domaći dvoboj protiv Višnjevca izgubila za zelenim stolom. U odigranim dvobojima postignuti su sljedeći rezultati: Redfala Brezik 16-6, Ivankovo Lokomotiva 16-6 i Lapovci Dilj Mitnica 16-6, dok je Čepin s minimalnih 12-10 pobjedio momčad Veterana Vuka. Na ljestvici vodi upravo Veteran Vuka s 2 boda prednosti nad Višnjevčanima,
Mitnica je treća, Lapovci Dilj na šestom su mjestu, Lokomotiva na sedmom, s tim da vinkovački klubovi imaju istovjetan broj osvojenih bodova po 13. Ivankovo je na pretposljednjem devetom mjestu, a na začelju je Mačka Mama bez boda, ali očito s gomilom problema. I bilo je to sve u ovom izdanju Niskog starta. Hvala što ste bili s nama. Budite i sljedećeg ponedjeljka, ali i sutra u isto vrijeme, dakle u 20.00, kada je zakazan početak županijskog nogometa. Radujemo se novom susretu. Doviđenja.